Dobro vam večer. Pratite Dnevnik Osječke televizije. Ovo su neke od današnjih tema. Osječka secesijska pročelja uskoro bi trebala zasjeti novim sjajem i napokon dobiti izgled kakav zaslužuju. Grad raspisuje javni poziv za sufinanciranje obnove. Gotovo milijun eura vrijedan projekt prvog vukovarskog poduzetničkog inkubatora otvorio svoja vrata i spremno dočekuje prvih 10 stanara. Osječani uzorno ugostili hrvatsku žensku košarkašku reprezentaciju i iznijeli je do kvalifikacijske pobjede protiv Nizozemske na putu ka Europskom prvenstvu 2017. Osječki gradonačelnik Ivan Vrkić pokrenuo je inicijativu kojoj je od početka mandata pridavao velik značaj, ali su materijalne prilike uvijek ograničavale realizaciju. Riječ je o projektu sufinanciranja obnove pročelja i krovova na povijesnim objektima, za što je najavljeno raspisivanje javnog poziva za sufinanciranje obnove, bez obzira na njihovu namjenu. Svrha ovoga projekta je pokrenuti sustavniju obnovu secesijskih pročelja, pogotovo u samom središtu grada, duže Europske avenije, ali i u tvrđi. Ovo su prizori koji ne dolikuju Osijeku. Živopisnost i vedrinu secesijskih pročelja demoliralo je vrijeme, a skupi troškovi obnove stoljetnih zdanja obeshrabrili su ranije gradske uprave u pokušajima da stanje poprave. Ali od početaka mandata gradonačelnik Vrkić tvrdio je kako će za taj problem naći rješenje, a danas ga predstavio. Model se zasniva na iz spomeničke rente osiguranih 2 milijuna 250 tisuća kuna s kojima će se sufinancirati obnova starih pročelja i krovova. Napokon smo došli do jednoga modela i sad ga iznosimo u javnosti jer je to početak i provjera ovoga modela da novca, ono što imamo, to je 2 milijuna 250 tisuća, udruženo sa onima koji kroz pričuvu su spremni ulagati u svoje objekte i ono što je tu jako važno, ništa nećemo moći raditi bez konzervatora jer, kao što ste vidjeli iz ovoga, naum je da ono što je prirodno dobro, dakle što je kulturno dobro, da to i forsiramo i u središte cijele naše pozornosti će ići ono što je najvažnije, ono što je poznato kao naša secesija ili ono čime se mi ponosimo, ali do sad nismo imali novca za to odrađivati i prednost apsolutno i kriteriji po ovom natječaju usmjerene su prema onima kao što je to Kapucinska i samo središte grada. Maksimalni pojedinačni iznos za sufinanciranje obnove pročelja ili krova kojeg se može ostvariti je 499.999 kuna. Iznosi se utvrđuju temeljem bodova koje dakako određuje i lokacija. Najviše bodova moći će ostvariti objekti iz prve zone bodovanja, a to su Kapucinska ulica, Europska avenija i tvrđa. U toj zoni će biti, vjerujemo, najviše zainteresiranih jer će dobiti i najviše bodova. Svi koji su zainteresirani zato trebaju kod nas se javiti, mogu i mailom poslati zahtjev, nije problem, takve stvari odgovaramo mailom, znači je li kuća pojedinačno zaštićena ili u zoni zaštite. Na te jednostavne upite odgovaramo i mailom. U roku od 1 ili 2 dana se dobije odgovor. Sve se radi kako bi se što prije uredile prve fasade poznatih osječkih lokacija. Vedrina će se među prvima vratiti dijelu Kapucinske. Želimo još ovoga proljeća otvoriti nekoliko objekata, fasada, da se vide da smo i u taj dio nekakve obnove grada, a to sve skupa pomalo posvećujemo upravo ovoj našem inzistiranju da u ovoj Europskoj prijestolnici kulture dođemo do nove kvalitete, jer kultura, standard života, pa ako hoćete čak i ovaj urbanistički aspekt, ima svoju vrijednost jer je sastavni dio svakodnevnoga života naših sugrađana i mislim da smo mi na dobrom putu, ali najvažnije je da smo ovaj problem otvorili, definirali ga, uspostavili kriterije i uzdamo se da će naši stanari, dakle preko različitih udruga, prepoznati ovaj model. A s tim modelom namjera je obnoviti ne jedan, niti nekoliko objekata, nego cijele nizove zgrada kako bi se ulicama vratila nekadašnja izvornost. Znači samo jednom su te zgrade koje su stare sad oko 100 ili 110 godina su obnavljane samo jedan puta i to na loš način. Sada kad krećemo u temeljitu obnovu i držimo se izvornih i boja i materijala, onda će obnova sasvim drugačije izgledati i morat će se paziti da to bude puno trajnije. Mi ovo najavljujemo kao
model, provjera modela, ali tek početak, jer mi ćemo nastaviti u razgovorima i sa ministarstvima, ali i sa nekim iskustvima i kroz prekogranične projekte i sa drugim državama, vidjeti gdje je moguće nešto učiniti da bismo pojačali tu materijalnu osnovu i ovaj eksperiment, da tako kažemo, podigli na višu razinu. Prepoznatljive stoljetne secesijske zgrade obnavljane su u istom valu 1980. godina. Ta obnova je bila površna, s lošim materijalom i nevjerodostojna. Kad počne ova obnova pročelja, bit će to za struku specifičan izazov koji će zahtijevati sondiranja na licu mjesta i razlistavanja slojeva boja, što se nikada ranije nije radilo. Nakon 20 mjeseci provedbe, gotovo milijun eura vrijednoga projekta financiranog u 75%-tnom iznosu od strane Europske unije, svoje vrata otvorio prvi vukovarski poduzetnički inkubator. U njega će nakon skore provedbe javnog natječaja useliti 10 startup tvrtki kojima će osim subvencioniranog zakupa poslovnog prostora na raspolaganju biti brojne infrastrukturne, tehničke i savjetodavne usluge. U vukovarskoj gospodarskoj zoni svoje vrata otvorio BIC, prvi vukovarski poduzetnički inkubator vrijedan gotovo milijun eura, koji će uskoro postati dom mladim poduzetnicima ovog kraja kojima ne manjka ideja, ali im fali krov nad glavom. Unutar ovoga prostora imamo 10 poslovnih prostora, površina od 43 do 70 kvadrata, imamo predinkubacijski jedan prostor sa 10 radnih stanica i imamo laboratorij za obnovljive izvore energije, što je neki novitet i najsuvremeniji na područjima do Zagreba. Nakon skore provedbe javnog natječaja budućim će stanarima, osim subvencioniranog zakupa poslovnog prostora, na raspolaganje biti stavljene i brojne druge posve besplatne pogodnosti. Nudimo im kompletno, znači od savjetovanog mentorstva i kompletnu jednu podršku u tehničkom smislu, imat će sve usluge besplatne, znači i imat će, znači cilj je toga da im pomognemo da od startera narastu i razviju se, da mogu opstati na tržištu. Prve stanare poduzetnički bi inkubator mogao dobiti već sredinom idućeg mjeseca, a na natječaj će se moći prijaviti tvrtke ne starije od 2 godine. Dosadašnja iskustva na razini države pokazuju kako tvrtke po izlasku iz poduzetničkih inkubatora, što će u ovom vukovarskom biti obveza nakon 3 godine, u većini slučajeva opstaju na tržištu. Ovakvi inkubatori su najbolji za njih, jer se tu razviju, zajedno rade, mogu se čak zajedno javljati na natječaj, razvijati zajedničke projekte i onda iz toga izađe. Tu se najbolje vidi Osijek koji je tu dosta razvoj, imaju 2 inkubatora koji su puni, ima još par, evo i Virovitica i par gradova samo u Slavoniji koji inkubatori jako dobro rade i koje se firme šire. I na svjetska tržišta, a registrirani su u Hrvatskoj. Znači, ipak se može i ovakvi projekti tim tvrtkama puno pomažu. Vukovarski poduzetnički inkubator zapravo je dio puno većeg projekta koji se realizira u vukovarskoj gospodarskoj zoni. Inkubator je dio jedne šire priče o poslovnom inovacijskom centru, jedna priča koja je teška 28 milijuna kuna. Prepoznaje potrebe početničkih tvrtki, odnosno početnika u poduzetništvu, omogućuje im znači da je to kritično vrijeme, kako zovemo ga mi, period inkubacije, da prebole, odnosno prođu što bezbolnije, sa što manje ulaganja i nekakvih troškova kojim taj objekat omogućava da steknu. I nakon tog perioda im je također omogućena druga faza, to je prelazak u proizvodne hale, gdje zapravo mogu normalno nastaviti sa svojim poslovanjem. Pa će tako poslovno inovacijski centar BIC Vukovar, koji bi trebao biti završen do listopada ove godine, osim upravo otvorenog poduzetničkog inkubatora, činiti i proizvodni centar, centar inovativnog poduzetništva te edukacijski centar. Iako je bivša vlada najavljivala kako će sanacija bolnice u Hrvatskoj završiti još prije godinu dana, taj posao daleko od dovršenoga. Kada je sve započelo 2013. dug svih bolnica bio je 742 milijuna kuna, a 2015. je smanjen, no ne u potpunosti. Sada se ponovno pokreće inicijativa za vraćanje bolnica osnivačima, uglavnom županijama. Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić istaknuo je kako će zahtijevati da se postupak sanacija dovrši prije nego što ponovno preuzmu odgovornost za vođenje bolnica. 742 milijuna kuna bio je dug bolnica u Hrvatskoj kada je 2013. pokrenut veliki proces sanacija, a imenovani sanacijski upravitelji trebali su dovesti poslovanje bolnica u pozitivu.
da će taj posao biti nemoguća misija u Vukovarsko-srijemskoj županiji, upozoravali su od početka. Mi smo rekli prije 3 godine još i dali izjavu da sanacija se neće dogoditi i nije se dogodila. Nakon ovih sanacijskih vijeća, upravitelja, i naše 2 bolnice nisu se dogodile i u cijelu Hrvatskoj. Oni se sada, vjerojatno predlogom novog ministra, vraćaju u bolnice kao takve nesanirane županijama. Nesanirane u prijevodu znači u velikom minusu. Podsjetimo, dug Vinkovačke bolnice 2013. iznosio je 53, a Vukovarske 35 milijuna kuna. Mi ćemo inzistirati da se sanacija izvrši prije nego što preuzmemo mi odgovornost za vođenje bolnica. Ali otprilike kad bi izvukli sad zaključke i naše skupštine prije 3 godine, one su iste. Mi smo tražili da imamo član upravnog vijeća da može pratiti sanaciju, procese. Nije se dogodilo, nije se prihvatilo. Tražili smo i pogotovo u Vinkovačkoj bolnici da se malo situacija i međuljudskih odnosa i ostaloga riješi, da se pokuša razgovorima, očito nije išlo. I evo, dogodilo se i promjena vodstva, odnosno direktora, ravnatelja u bolnici Vinkovci. Hoće li se bolnice vratiti osnivačima, uglavnom županijama, u konačnici tek treba odlučiti. Naime, prijedlog dopune zakona o sanaciji javnih ustanova tek se treba naći pred Saborom. Javna rasprava traje do 2. ožujka. Nakon toga je predviđeno upućivanje prijedloga u, da tako kažem, Sabor na donošenje i usvajanje, a istom dopunom zakona bi se praktički omogućilo završetak, odnosno dokidanje postupka sanacije i vraćanje osnivačkih prava, znači, nad bolnicama, osnivačima, to su, znači, uglavnom županije. A cijeli se postupak pokreće jer je Ured državne revizije prošle godine zaključio kako nisu ostvareni ciljevi sanacije bolnica pokrenute 2013. U tom izvješću Ureda državne revizije je istaknuto da nije ostvaren osnovni cilj, znači, sanacijskog postupka, a to je dostizanje stabilnosti, financijske stabilnosti istih zdravstvenih ustanova koje su u tijeku postupka sanacije, kao niti onemogućavanje nastajanje daljih gubitaka u tekućem poslovanju. Stanje na pozitivnoj nuli tako bi bilo jedino prihvatljivo rješenje koje bi omogućilo da županije prihvate obveze iz osnivačkih prava i preuzmu upravljanje bolnicama. Ja inzistiram na tome, mi svi inzistiramo na tome da se osigura da se svake godine ne stvara gubitak. Nešto se u početku bila sanacija, počelo stari dugovi rješavati, ali se svake godine novi dobivanje stvara, bolnice se vraćaju, ako se vrate ovako u lošim stanjima što su bile. Dovršetak sanacija za 2 vukovarsko-srijemske bolnice, ono u Vukovaru i ono u Vinkovcima, značio bi i veću kvalitetu zdravstvene usluge za stanovništvo najistočnije hrvatske županije. Iako je prvotno zamišljeno da predstavnici Osječkog azila za napuštene pse u svoj posjet dječjem vrtiću Kosjenka povedu i pse, nažalost, strogi napuci pravobraniteljice za djecu to su onemogućili. No zato su mališani volonterke dočekali sa stilom. Sami su izradili prigodne maske i obojili lica, a iz vrtića su otišle punih ruku, jer su mališani proteklih dana prikupljali hranu, igračke i dekice za pse. Da se pita ove mališane, ni jedan pas ne bi bio u azilu, svi bi imali svoj topli dom, jer oni već sada jako dobro znaju što znači brinuti o psu. Psima se brinemo da svaki dan mu damo hranu, čistu vodu, kad mu očinija prazna da mu daš hrane ili kad psa nešto boli da kažeš mami. Mazim ga, dajemo mu hranu, keksiće i ono što mu je potrebno za život. A kako je psima u azilu i zašto im u stvari tamo uopće nije mjesto, mališanima su došle pojasniti volonterke. Mi smo im sada samo rekli kako je to mjesto u kojem ima jako puno ograda i kako nije lijepo gledati vanjski svijet kroz ograde. I to je sve, i pozovemo ih u azil. Ipak su oni za sad u vrtiću premali da bi im nešto konkretno i više govorili o tome, ali kažemo da psi koji dolaze u azil su najčešće, nažalost, i ozlijeđeni, i ranjeni, i uplašeni, i da s njima mi radimo i da ih mi pripremamo zapravo za nekakvo udomljenje i da svi oni trebaju svoj dom, da nikom psu zapravo nije mjesto u azilu, niti na ulici. Kako je psima u azilu živjeti? Mislim da im se ne sviđa tamo zato što ima puno ograda, ali im je ipak lijepo kad dođu im djeca posjetiti. Do posjeta je došlo upravo zahvaljujući dječici i njihovoj spontanoj igri. Počeli smo raditi s djecom o životinjama sad preko zime. Pravili smo kućice za ptice
i samo inicijativno su se djeca počela igrati psića. Znači od vođenja, češljanja, kupanja, maženja, stupili smo u kontakt sa udrugom Pobjede i imali smo želju, znači, da i oni dođu kod nas u vrtić malo da objasne što znači briga o životinjama. Iako je prvotna ideja bila da volonterke povedu sa sobom i pse, što se na kraju nije moglo izvesti, mališani su napravili pravu atmosferu. Vi svi imate nešto nacrtano po licu, šta je to? Njuške. A njuške, i vi ste se maskirali u pse, pa zašto? Pa, zato što sam došao azil, pa zato što oni vole pse i zato. Kako bi psima uljepšali život u azilu, posljednjih su dana prikupljali i donacije. Hranu, igračke i dekice. Je li to bilo teško? Ne. A što će se sad dogoditi sa svim tim što ste prikupili? To će se odnijeti u azil. Jer donacije su nešto od čega se azil uglavnom i opskrbljuje svime što je potrebno za brigu o psima. Uz one povremene donacije koje svatko može dati koliko i kada želi, postoji nešto što volonteri nazivaju kumstvom. Dakle, ljudi odaberu psa kojom žele biti kum ili kuma i to se na mjesečnoj bazi uplaćuju iznosi. To su minimalni iznosi ili kako tko može ili želi. I također ti kumovi dolaze u azil, šetaju svoje miljenike, četkaju ih, kupuju ampule, ovisno o mogućnostima. Osim malih darova koje su poslali psima, vrtičarci su zahvalili volonterkama na posjetu i to onako kako najviše vole, prigodnom pjesmom. Iako službeno proljeće još uvijek nije zakucalo na vrata, sudeći prema ponudi na Osječkoj tržnici i aktualnostima sa zelenoga četvrtka, zimu polako mijenjaju zeleni tonovi. Namirnica koja je danas predstavljena građanima je špinat, povrće koje su osim Popaja proslavila i njegova izvrsna nutritivna svojstva. Biljka koja se od davnina uzgaja u Perziji, a kroz stoljeće se proširila na gotovo cijeli svijet ovog četvrtka, ukazala se i na Osječkoj tržnici. Nije to neobično samo po sebi, ali ipak prvi je puta ove sezone. Špinat izvrsno povrće je bogato raznim nutrijentima, da je izvrstan izvor vitamina, da ima vitamina A, E, B1, B2, B6, C vitamina, da je bogato antioksidansima i da se svakako preporuča kao obvezna hrana za dobro zdravlje. Dobro zdravlje dobro je poticati kroz kvalitetnu ishranu, što je posebno aktualno u vrijeme sezonskih viroza. Ali ne samo toga. Naravno, svo zeleno povrće, osobito špinat, koji za svojom zelenom bojom odaje svoju najveću tajnu, da je bogato klorofilom, koji je jedan od najsnažnijih antioksidansa. A zanimljivo je reći da je to jedno od rijetkih povrća koje sadrži i značajnu količinu proteina, gotovo 11% proteina, a još i veće iznenađenje što sadrži onu poznatu i popularnu omega-3 masnu kiselinu, i to čak 7%. Branje špinata i za same uzgajivače znači da počinje sezona intenzivnih radova u povrtnjacima. Uzgojiti špinat u principu nije teško. Bitno je staviti ga u pravo vremeno, ga posijati da on u stvari dođe dovoljno rano. Jer ukoliko on dođe uđe u vrućinu, onda od njega nema nekakve velike koristi, vrlo brzo odlazi u sjeme. Toplije vrijeme ove zime prilično je pogodovalo rastu špinata. Ovo povrće dobro je prihvaćeno i među građanima koji koriste različite varijante pripremanja. Ovako, kada on dolazi rano, on bude fin, prhak, mlad je i jako je ukusan. Može se koristiti kroz određena variva ili recimo svježi na salatu. U zelenim sokovima, naravno, on je jedan od temelja u principu zdravih, temelj kao zdrava namirnica. Osim navedenih načina pripreme, građanima je na zelenom četvrtku špinat ponuđen u nešto drugačijoj, ali vrlo zanimljivoj kombinaciji. Nešto vrlo jednostavno. To je palenta sa špinatom i domaćim kraljem sirom koja je zapečena. To je tako jedan prijedlog za lagani obrok proljetne dane. Osim vrijednih nutritivnih svojstava, špinat je i vrlo ukusan, posebno kada je svježe ubran, a onima koji i dalje ne vjeruju u njegove super karakteristike, bilo bi dobro da se podsjete odakle mornaru Popaju njegova iznimna snaga.
Hrvatska ženska košarkaška reprezentacija pobijedila je Osijek u Nizozemsku rezultatom 71-57 u nastavku kvalifikacija za Europsko prvenstvo 2017. u Češkoj. Izabranice Braslava Turića ispunile su osnovni cilj, a to je bila pobjeda s najmanje 10 poena razlike jer je u prvom dijelu kvalifikacija Nizozemska slavila na domaćem terenu s prednošću od 9 poena. Hrvatska je odigrala sjajno prvo poluvrijeme koje je riješila u svoj korist 46-27. U nastavku je Hrvatska predvođena Amerikankom Zelus s 20 poena, unatoč pretjeranoj nervozi uspjela sačuvati dragocjenu prednost. Hrvatice su prečesto brzopleto završavale napade bez ikakva učinka, umjesto da su strpljivije čuvale prednost. Ipak na kraju zaslužena pobjeda i slavlje Hrvatica sa oko 1500 bučnih osječkih navijača. Teško je protiv dobrih reprezentacija kad napravite veliku razliku to održati. Pitanje je to trenutka kad će se oni vratiti, stvarno morate igrati. Mi smo dali sve od sebe u prvom poluvremenu, bila je razlika, pokazalo se za sada vrlo dobra, dovoljna i evo uspjeli smo pobijediti više od 9 razlike što nam je bio cilj i sada čekamo 11. mjesec i imamo još uvijek šanse ići na Europsko prvenstvo. Pa mislim da smo dobro počeli i onda smo se na kraju malo opustili što ne smijemo sebi dozvoliti jer ovo je bila utakmica o kojoj je ovisilo da imamo 10 razlike i više. Nažalost, tamo rezultat nije bio u našu korist, ovdje smo izvukli u našu korist, ali moramo se taj treći ciklus od ovog kvalifikacijskog dijela dobro pripremiti i napada Francusku u Francuskoj i mislim da je sad ovo sve iza nas i da imamo nešto u našim rukama, nešto u drugim rukama i ja se nadam da će nas malo i postrećiti s obzirom da smo imali problema s ozljedama ove prijašnje cikluse. Ja kažem da je to nama Hrvatima u krvi, da držimo ljude do neizvjesnosti. Najbitnije smo to mi odradili kako treba, bilo je malo padova i uzrasta, tako da, ali na kraju smo mi to odradili. Pritisnili su nas malo na kraju i ta agresivnost sigurno odlučila, ali mi smo bili opet mirne glave, to je najbitnije. Ušli smo stvarno, imali smo svi snage, energije, željeli smo tu utakmicu dobiti više od 9 razlike. Poslije mislim da je umor učinio svoje i malo padneš sa snagom i onda rezultat se malo spustio, ali eto, uspjeli smo to držati u našu korist. Hrvatska je osječkom pobjedom osigurala drugo mjesto u skupini, a još i u studenom predstoji gostovanje kod vodeće Francuske. Na Europsko prvenstvo odlaze pobjednici skupina te 6 najboljih drugoplasiranih reprezentacija. Osjećani su se pak potvrdili uzornim domaćinima. U prvome dijelu petka prevladavat će oblačno vrijeme povremeno uz kišu. U drugome dijelu dana očekuje se slabljenje, ponegdje i prestanak oborina, a u većini predjela i djelomično će se razvedriti. Na kopnu će biti slabog do umjerenog sjevernog i sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka će se kretati između 0 i 4 Celzijeva. Najviše dnevne bit će od 3 u gorskim do 7 stupnjeva u nizinskim područjima kopnene Hrvatske. Bilo bi to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri. Doviđenja.